Dragi gledatelji, zbog zaključene jedinice moja zadnja gošća izgubila je supruga. Nevenka Medvedović. Nevenka, dobra večer. Pusa. Poljubci za hrabrost što ste došli na 8. kat i pristali govoriti o tuzi i traumi koja vam se dogodila. I vi ste prosvjetni radnik, vi ste profesorica matematike, učiteljica matematike. Vaš suprug je radio u srednjoj rudarskoj i kemijskoj školi u Varaždinu, predavao je zemljopis. Zaključio je jedinicu u školskom dvorištu, dogodila se nesreća. Pa koliko ja znam, taj petak završio je nastavu, obavio još neke telefonske razgovore sa Zagrebom, jer on je bio predsjednik Geografskog društva Varaždinske županije i svake godine na kraju nastavne godine on je organizirao terensku nastavu za učitelje i profesore geografije. I taj put je to organizirao, izlet je trebao biti drugi dan na Sjeverni Velebit i uvijek im je pratnja bio netko s fakulteta. Taj put je trebao na izlet ići s njima profesor Peponik. Ali kad je to obavio, sjeo je u auto koji je bio parkiran na školskom dvorištu. Ispred njega se našao učenik kojem je dan prije zaključio negativnu ocjenu. To je bila 3. negativna ocjena. Učenik je 2 puta pucao, 2 puta ga pogodio, a onda je presudio i sebi. Tako je Josip zbog te nesretne jedinice izgubio život. Vi ste izgubili supruge, imate 2 djece. Da. 2 djece. Hrvoje je tada bio 21 godinu, bio je 3. godina studija FER-a u Zagrebu. Ana je bila maturantica sada Varaždinske prve gimnazije. Vaš pokojni suprug Josip, kakav je bio u odnosu s djecom? Je li bilo nekad problema ili naznaka nekih da bi se nešto loše moglo dogoditi? Ne. Znate što, mi smo puno razgovarali u školi. Ja sam prosvjetni radnik, on je prosvjetni radnik i svakodnevno smo razgovarali o problemima, o radu s djecom, što se događa u školi njegovoj i mojoj. Nikada, ali baš nikada nije se poželio na djecu. Čak je znao pričati da ga više pozdravljaju već završene generacije, oni učenici srdačnije, češće, koji su imali slabiju ocjenu nego odlikaši. Znao je reći da ne možemo razvijati, mi smo odgajatelji i ne možemo razvijati neradnike, odgajati neradnike, da djeca moraju znati da moraju naučiti za 2, za pozitivnu ocjenu. On je jednostavno takav je stav imao, zaključuje tu nesretnu jedinicu i poginja. Osim toga, on je često govorio da djeca u tom periodu srednje škole moraju biti naučena da imaju odgovornosti i obveze. Jasno. Da moraju biti odgovorni, da moraju naučiti izraditi tu 2. Eto, na nesreću bio je dosljedan, volio rad sa djecom, volio je, ne znam... Ponosio se svojim zvanjem. Ponosio se svojim zvanjem i uvijek je znao reći da se ponovo rodim, ponovo bi bio profesor. I radio bi to što radim, nikada drugo. Imao je on i ponude da bude ravnatelj na jednoj školi u Varaždinu. Ja sam ga čak nagovarala da prihvati taj posao. Da se makne iz razreda, jel? Ne da se makne iz razreda, on je volio biti u razredu. Nego imali smo 2 djece koje smo u školi, gradili smo obiteljsku kuću i mislila sam na taj način popraviti malo budžet. Znate, prosvjetne plaće su male plaće. Uvijek bile i ostale. Ali nije prihvatio. Ne, on je rekao da on je učitelj, on voli raditi s djecom, on tjeni djecu, razumije djecu. Šta se dogodilo u jednom momentu? Ne znam. Stravična tragedija, dakle, odrasla osoba je ubijena, vaš suprug, dakle, srednjoškolski profesor i maloljetno dijete je izgubilo život. Nevenka, kako je vama bilo nakon šoka i svega što ste prošli vratiti se u razred? Normalno raditi, kategorizirati znanje, zaključivati ocjene od 1 do 5. Znate što ću vam reći? Ja kad je se to dogodilo, moja škola, moja ravnateljica, moji kolege su imali jako veliko razumijevanje i sve su radili umjesto mene. Ja sam došla u školu tek na jesen. Ali moja djeca, vlastita, su tražila da dam otkaz. Oni se bojali da će se dogoditi nešto meni. Bili su preplašeni. Bili su preplašeni.
Normalno, ja sam u tom odmaku od 2 mjeseca ipak s njima uspjela dogovoriti da ja radit moram, da oni moraju završiti školu, da oni moraju tatino obraz osvjetlati i to smo uspjeli. Hrvoje je završila tu tehniku, Ana je upisala ekonomiju, uspješno završila. Ana je završila ekonomiju. Ako se ne varam, u razgovoru ste rekli da je Ana imala djevojačke... Da, namjeru studirati matematiku. I predavati u školi. I predavati u školi, ali zbog tog nesretnog slučaja ni blizu više školi, ni prosvjeti, ni... I čude se da ja radim u školi još uvijek. Nakon svega što ste proživjeli. Nakon svega što sam proživjela. Ali jednostavno sam morala sam osigurati sredstva djeci za školovanje. I mi nismo imali nikakvu pomoć. Sigurno ste doživjeli stravičan stres, ali i vjerujem da je taj strah negdje ipak podsvjesno možda postoji negdje u vama. Jeste li imali kakve psihopomoći? Je li vam neko organizirao? Ne. Kad se to dogodilo... Neki krizni stožer? Ništa. Bilo je reći na televiziji da će biti poslana psihološka pomoć porodici. Ja sam mislila mojoj. Ali nitko, ni onda, ni nikad, ni niko niš pitao. Jedino nam je premijer Račan poslao Telegram sućuti i Telegram sućuti je poslao ministar Strugar. I to je to što se tiče državnih institucija. Dakle, unutar sustava nekih promjene, posebne zaštite i pomoći nije bilo. Ništa. Evo, sami ste rekli, vaša Ana je odustala od zvanja profesorskog, odnosno učiteljskog. Aldea, vi studirate hrvatski jezik i engleski u Osijeku. Vi ćete jednog dana biti učiteljica, profesorica? To još ne znam. Budući da smatram da su generacije sve gore i gore. Dakle, razmišljali jeste o tome? Razmišljala jesam. No, međutim, mogu odabrati ili učiteljski, profesorski smjer ili prevoditeljski. I sad kako je situacija, mislim da ću prevoditeljski. Ne mogu se zamisliti u klupama, ne mogu se zamisliti da netko se prema meni tako ponaša, a da nema razloga. I bojim se zapravo kakva će djeca postati, jer društvo je sve lošije i lošije i bojim se da ja ne bih mogla ovladati njima i da bih posustala, recimo. Kad slušate priče mojih gostiju, ljudi koji su radili ili su odradili svoj životni profesionalni vijek u prosvjeti, kako djeluje na vas? Tužno. Izrazito tužno. Mislim, sve te priče su zapravo meni poznate od moje mame. Sve je to vrlo slično. Sve se vrti oko toga da djeca zapravo apsolutno nemaju poštovanja i da zapravo im apsolutno nije bitno kako će se netko drugi osjećati, nego im je bitno da oni budu dobro i da imaju dobru ocjenu. I sve se zapravo vrti oko ocjene, jer to jednostavno društvo nalaže da mi budemo što bolji, a kako ćemo mi doći do toga, to nije njihov problem. Dakle, ne biramo sredstva da bismo došli do cilja. Davore, što vi kažete? Pa ja bih ovdje naveo jednu Platonovu misao. Nisu problem djeca koji se boje mraka. Tragedija su odrasli koji se boje svjetla. Dakle, uzimam sebi za pravo i ja u radu kontaktu s mladima, ja imam izuzetno dobre, ja ću usuđujem se reći, odnose s mladima i ne optužujem, ne okrivljujem njih za ono što radi, za takve kakvi jesu. Ja ih sagledao u kontekstu cjelokupnih društvenih zbivanja odnosa o kojima smo malo čas govorili, o izokrenutim mjerilima, kriterijima, vrijednostima. I mislim da ste otvorili ovom temom vrlo ozbiljan društveni problem. Ja bih volio da ovo bude poruka institucijama i predstavnicima vlasti naše države, lijepe naše, da naprave jedno istraživanje. Ja ću se staviti na raspolaganje sa većim brojem svojih kolega, da se egzaktno ili procjenom izračuna koliki trošak štetu društvu, državi čine ovi mladi koji završe na onim stranama, putevima kojima ne bi trebali, kojima nismo željeli. I za zdravstveni sustav, i za socijalnu skrb, i za prosvjetu, uopće za državni budžet. Pa da se iziđe sa tim pokazateljima i onda da se kaže bi li nam bilo upola, u trećinu jeftinije da smo to investirali u odgoj. Ja tvrdim da je zadnjih godina, desetljećima već protjeran odgoj, naprasno protjeran iz školstva. Ja osobno nalazim rješenje. Domislio sam kroz formu kluba mladih matematičara. Ja sam oduševljen tim mladima koji kad im osobnim primjerom, uzorom stanete pred njih, uz njih, budete podrška, čuda su, toliki potencijal, nevjerojatna energija
koja u njima postoji, to je šteta. Meni je to suludo, neshvatljivo zašto to društvo ne koristi. Ozbiljan problem i ja samo želim vjerovati da ti mladi će jednom, kad odrastu, to od njih zahtijevam i tražim, da će oni preokrenuti taj odnos, društvene tokove i krenuti u pozitivnom smislu. Ja želim vjerovati da se to dogoditi. A nadam se da će naša struka kao profesija postati uistinu najcjenjenije zanimanje na svijetu. Kažem, nadam se. Aristotel reče, nada je san budnih. A evo vidite, ja s ovoliko godina staža i ovim godinama još uvijek budan sanjam. Davore, hvala vam najljepša. Nažalost, ono što smo i danas rekli, poruke koje šaljemo mladima kao odrasli ljudi ili kao roditelji doista su alarmantne. Svakom ko se bavi odgojem i trebao bi se baviti, pa tako i učitelji, danas nije lako. Hvala profesoru Belajiću, profesorici Renko, profesorici Samson, profesorici Medvedović. Želim vam još puno lijepih i sretnih dana i što ugodnije sate u razredu. Hvala najveće.